أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. Neka je neizmjena hvala i zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala i neka je salavat i selam Allahu poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, na njegove časne i plemenite ashabe i sve one koji slijede pravi put do sudnjega dana. Prije svega, drago mi je da sam ponovo ovdje s vama i da se možemo družiti, da se možemo podsjetiti na Allaha subhanahu wa ta'ala, odnosno da se možemo podsjetiti na svrhu zbog koje smo stvoreni. Jer sve što govorimo o vjeri, svaka tema o vjeri je u stvari podsjećanje na naš ugovor sa Allahom subhanahu wa ta'ala, odnosno na naše obaveze prema njemu. I svrha učenja vjeri, svrha učenja Kur'ana, svrha i čitavanja knjiga, sve zbog toga da se prisjetimo našeg ugovora sa Allahom subhanahu wa ta'ala i da ga ne zaboravimo. Ja ću večeras govoriti o jednoj temi koja je možda prikladnija za starije ljude. Ovdje vidim sve mlađi, pa da ne budu one teme koje samo podsjećaju na ahiret. Jer kad govorimo o islamu, možemo govoriti i o temama koje nas podsjećaju na dunjaluk i koje nas ne vežu usko za ahiret. Znači da su ovdje neki 50-godišnjaci ili 60-godišnjaci. Mada kažem, govorim s namjerom, jeli, da ove islamske teme su za sve. Islamske teme su za sve. Pošto je tema, jesmo li spremni stati pred Allaha pravednog, odnosno jesmo li spremni stati pred Allaha, ona se tiče i mladi i mlađih i stariji svakako. Zašto mlađi? Zato što je uvijek bolje da se čovjek za taj veliki susret da se sprema ranije i da se bolje pripremi. Jer ako se čovjek duže sprema za taj susret, odnosno za taj ispit, vjerovatno će se i bolje ispremiti. Kad imamo više vremena, onda se bolje ispremimo. I čovjek kad je mlađi, kvalitetnije se sprema. I to moram priznati. Zato je vjera i pokornost u mladosti puno bolja i kvalitetnija od vjere u starosti. Naravno, ovdje mislim na ljude koji su se prihvatili vjere malo kasnije, a svoju su mladost potrošili u griješenju. Uvijek je bolje da čovjek provede i svoju mladost i svoju starost u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Međutim, ne zna čovjek gdje može dobiti, gdje može izgubiti i ne znamo mi koliko smo dijela pripremili dobri, a koliko grijeha zaradili. To mi je poenta što čovjek ne zna. Da znamo, da možemo provjeriti svoj konto dobrih dijela ili grijeha, bilo bi nam lakše, bilo bi nam jasnije u kakvom smo halu ili stanju. To isto kada sijemo, evo sad je sezona proljeća, dolazi voće, jeli, kaleme se vočke i sade, povrće, njive i tako dalje. Čovjek posije, ali ne zna šta će se primiti i šta, kad se primi ne zna hoće li dati svoj plod. Tako i sa djelima, tako i sa našim djelima. Čovjek stalno sije, čini dobro djelo ili dobra djela i sije dok je živ. Međutim, ne zna je li od tih dijela šta će se primiti i šta će plodove dati. E to je znači veoma bitno kada govorimo o tom susretu sa Allahom subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu. Ove teme nisu lahke, ni za mlade, ni za starije. Jer kada govorimo o tim istinama u koje svaki vjernik, musliman, vjeruje čvrsto, one mogu da mu pomute malo ovo dunjalučke slasti i da ga malo vrate u stvarnost. A zbog toga i moramo govoriti o njima. Zbog toga i moramo govoriti o njima da nas podsjeti na vrijeme, na naš susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala. To je nešto što je neizbježno i što o čemu trebamo govoriti i čemu trebamo pogledati u oči. Znači, dovoljno imati hrabrosti i pogledati tome u oči. To je činjenica, to je istina.
Znači, niko ne, od ljudi, bio on vjernik ili nevjernik, on ne može tu činjenicu osporiti da je ovaj svijet prolazan i da čovjek na njemu neće vječno ostati. E sad, naravno, nevjernici ne vjeruju u proživljenje, ne vjeruju da će biti polagati račun svoje djela, ne vjeruju da će stati pred Allaha subhanahu wa ta'ala, dok s druge strane vjernik u to čvrsto vjeruje. I to daje smisao njegovom životu. Smisao njegovom životu. Mi na Dunjaluku od naše mladosti pa do kraja života uvijek smo imali ili imamo neke susrete za koje se spremamo, od kojih strahujemo i tako dalje. Pa prvi susreti su čovjeka, odnosno djeteta, kada počne u školu, susret sa učiteljem, prvi susret sa učiteljem, pa se djeca boje učitelja ili muallima i tako dalje. Pa onda prelazak iz osnovne škole u srednju, susreti sa novom sredinom, novi profesori i tako dalje, susreti sa doktorom, ljudi se boje takvih susreta, pogotovo sa stomatologom kad treba vaditi ili popravljati zube. Poslije kad odrastemo imamo ispite na fakultetima gdje se spremamo, učimo danima ili mjesecima, pa ima profesora koji su opaki, koji su teški, jeli pa strahujemo, studenti piju tablete za smirenje, jel tako, da bi savladali strah, da bili smireni kad odgovaraju. Svašta ljudi proživljavaju. Imamo susrete, recimo poslije kad završimo fakultet, tražimo posao, pa susret sa nekim direktorom koji nam treba dati posao, pa se bojimo kako će taj susret proći, strahujemo hoćemo li uspjeti, hoćemo li položiti te ispite kojima sam govorio na fakultetu i tako dalje. I čovjek je u nekom stalnom strahu od tih susreta sa, da ne govorim o ljudima, kad se susrećemo sa osobama, jeli, koje su ugledne, posebno ugledne, sa nekim velikanima, mi se pripremamo i bojimo se i strahujemo kako će to sve proći. Zašto ovo spominjem? Zato što čovjek kroz ove životne susrete, jel treba da izvuče jednu pouku i da ne zaboravi ovaj najvažniji susret u životu. Najvažniji susret u životu jeste njegov susret sa njegovim stvoriteljem i gospodarom na sudnjem danu. Sve ovo možemo zaboraviti na dunjaluku od onih od ranog djetinjstva, te naše susrete, sve to možemo preživjeti, ali ovaj susret sa Allahom, sa našim gospodarom je najvažniji. Jer u hadisima vjerodostojnim koje ćemo kasnije spomenuti, spominje se da će svaki čovjek razgovarati nasamo sa svojim stvoriteljem, sa svojim gospodarom. Pa će, jel, naravno, vjernici dobro proći, griješnici veliki, ako im Allah ne oprosti i ako se neko za njih ne bude zauzimao, neće dobro proći, a nevjernici, idolopoklonici, munafici će svakako stradati i to je bio njihov izbor. To je bio njihov izbor na dunjaluku. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u jednom kuranskom ajetu: "A'udhu billahi minash shaitani rajim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun." Kaže i bojte se dana, wattaqu yawman, bojte se dana u kojem ćete svi Allahu biti vraćeni. To jest vratit ćete se u tom danu Allahu subhanahu wa ta'ala. I zatim će svaka duša, to je svaki čovjek, bit će mu dato ono što je zaradio. Bit će mu dato ono što je zaradio i nikome se neće učiniti nepravda. Nikome se neće učiniti nepravda. Ovo je dobro, s jedne strane, što se neće nikome nepravda učiniti, neće niko biti zakinut, toga se ne trebamo bojati. Međutim, trebamo se bojati nečeg drugog, trebamo se bojati pravde. Trebamo se bojati Allahove pravde i zato sam ovdje dodao jesmo li spremni stati pred Allaha pravednog. Jer Allah je pravedan i pravedno će se odnositi prema svima i prema nevjerniku i prema griješniku. Prema vjerniku, pardon. Prema svima će biti pravedan. Što znači da može, da čovjek vjernik, da može zbog te pravde Allahove da plati. Da dobro plati. I toga se treba bojati. Toga se treba bojati. Kada su u pitanju vjernici, oni svakako čvrsto vjeruju u taj susret. Mada mi, jel evo sad kad govorimo o vjernicima,
Vrlo često smo u nekom nemaru. U nekom nemaru naša spoznaja te istine nije na visokom nivou. Znate, kada čovjek, kad ima informaciju o nečemu, neko je u to malo više ubijeđen, a neko je potpuno ubijeđen. Oni se ne odnose isto prema toj informaciji. Onaj koji je duboko ubijeđen u nešto, on će to ozbiljno shvatiti. I zato će se dobro i pripremiti. Onaj koji je onako polovično ubijeđen, odnosno polovično vjeruje u to, takav se neće ni spremati. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Alladine yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim." Oni koji su ubijeđeni da će susret svoga gospodara, kada govori o vjernicima, tako govori. Oni koji su ubijeđeni da će susret svoga gospodara. I kaže u drugom ajetu: "Wattaqu Allaha wa'lamu annakum mulaqu." Allah nas posjeća i kaže: "I bojte se Allaha i znajte, wa'lamu, da ćete ga sigurno susresti." Da ćete Allaha sigurno susresti. E to je taj susret o kojem večeras govorimo, susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala. I zašto govorimo o njemu? Zato što treba čovjek da se posjeća s vremena na vrijeme. Jer Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Ihtarabe li nasi hisabuhum, wa hum fi ghafletin mu'ridun." Ljudima se približio čas polaganja računa, a oni u svome gafletu, u svome nemaru glavu okreću. Mi okrećemo glavu od tih istina i činjenica u smislu da ne volimo puno o njima razmišljati. U tom smislu. I to je jedna vrsta okretanja glavi. Ne volimo puno o tom razmišljati. Zašto? Zato što nam to ne odgovara našoj duši, našem nefsu. I onda najljepše je da te teme, odnosno te činjenice, malo potisnemo u podsvijest i da o njima ponekad razmišljamo. Ponekad razmišljamo. Naravno, čovjek nije melek i ne može stalno da bude u stanju, u tom stanju duboke svijesti, odnosno takvaluka, da je uvijek na visokom nivou takvaluka, da uvijek je svjestan Allahove blizine, da ga Allah prati, ne može to čovjek. Međutim, ono što može jeste da se često, ne stalno, nego često prisjeća i sjeća i obnavlja sjećanje na ove istine, velike istine. To su najveće istine. Da kad bi čovjek uspio da spozna, kada bi čovjek uspio duboko da spozna i dokući ove činjenice, onda bi se njegovo duhovno stanje sigurno promijenilo. E sada da se malo direktno, da popričamo, porazgovaramo o tom susretu sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Mi znamo da će ljudi biti proživljeni iz svojih kaburova bez odjeće, goli, bosi, muškarci, neosunećeni, kao što se navodi u hadisima poslanika alejhi salatu vesselam. Svi će biti okupljeni na tom mahšeru i to će biti zaista prizor koji će biti, moram kazati, strašan prizor. Prizor pun straha i zebnje i strepnje i tako dalje, jer oni koji nisu vjerovali, vidjet će da je istina ono što su im poslanici i opominjači govorili. A oni koji su vjerovali, tada će svoje ubjeđenje i uvjerenje još više pojačati. I svi će biti tada u neizvjesnosti. Svi će biti u neizvjesnosti. Niko ne zna šta je pripremio, šta je zaradio, niko ne zna šta mu je primljeno, gdje je dobio, gdje je izgubio, pogotovo ako znamo da čovjek može izgubiti dobra djela, da ih može izgubiti zbog grijeha svojih, isto tako da može, da može se ogriješiti u velikoj mjeri prema drugim ljudima, misleći da je to normalno, da to nije grijeh i da tu može dosta izgubiti. Znači, ovo je taj prizor kada ljudi budu svi okupljeni i niko neće progovoriti. Niko neće pričati. Kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Jevme jekumu ruhu vel melaiketu safa, la jetekellemune illa men edine lahu rahmanu wa kala savaba." To je, kaže, dan kada ruh, to jest Džibril i meleki u saf stanu, kada sporedaju u saf. Džibrila ovdje ističe zbog njegove posebne vrijednosti. La jete kellemun, niko neće pričati, ni meleki, ni ljudi, niko. Osim onaj kom je svemilosni, odnosno svemilosni jeste dopusti. Illa men edine lehur rahmanu wa kala sawaba, i koji bude ispravno govorio. I onda dolazi ono što je bitno za nas, prozivanje, pojedinačno prozivanje ljudi, gdje će svako biti prozvan svojim imenom, imenom svoga oca. I kada budu svi iščekivali taj,
taj veliki prizor kada Allah subhanahu wa ta'ala sa svakim bude razgovarao pojedinačno. I na tom danu ono što će pomoći čovjeku jeste da ga Allah sakrije od njegovih grijeha, to jest Allahovo sakrivanje njegovih grijeha i Allahova milost. To je ono što može čovjeku pomoći na tom velikom danu. Prenosi se od Ibn Umara radijallahu ta'ala anhu, kaže da će Allah subhanahu wa ta'ala primaći sebi svakog groba svoga na sudnjem danu, pa će ga zastrti svojim zastorom, tako da niko ne čuje njihov razgovor, i pitaće ga za njegove grijehe, pa će ga pitati sjećaš li se tog i tog dana, to jest tog i tog grijeha, i sve tako, a rob će priznavaće to, potvrđivaće, zato što zna da ne može sakriti, ne može se ni ispričati, ne može donijeti neke isprike koje su neprihvatljive. Zna da taj dan to neće, da mu to neće koristiti. I to će priznavati, priznati, ovdje kada se radi o vjerniku, naravno, sad govorimo o vjerniku. I kada mu Allah sve iznese njegove grijehe, čovjek će pomisliti da je propao. I onda će svemilosni i najmilostiviji kazati, ja sam ti te grijehe na dunjaluku sakrio, a sada ti ih opraštam. I bit će mu datak njegova knjiga, dijela u njegovu desnu ruku, i vratit će se među ljude radostan i veseo. To je kada su u pitanju vjernici, oni koji su Allaha susreli sa kalbin selim, to jest sa čistim srcem, ili kalbin munib, sa pokornim srcem. Za ovaj susret, naravno, trebamo se pripremiti da bi doživjeli ovo o čemu hadis govori, da bi nas Allah sakrio, jer ima jedna činjenica, čovjek kada griješi na dunjaluku i Allah ga sakriva njegove grijehe, njegove mahane, to je dobar znak. Jer ako te Allah sakrije grijehe na dunjaluku, to je išaret da će ti sakriti na ahiretu. Naravno, ovdje se ne radi o onima koji javno griješe i koji svoje grijehe pokazuju i tako dalje. Radi se ovdje o vjernicima koji čine grijehe i velike i male. I te im grijehe Allah sakriva u smislu da ih ne osramoti na dunjaluku i da im te grijehe, da niko ne sazna za njih do Allah subhanahu wa ta'ala. Znači samo Allah i taj rob zna za njih. I nikome Allah ne otkrije te grijehe. Naravno, čovjek se pokaje za te grijehe, ali nije samo u pitanju pokajanje. Jer mi možemo učiniti neke grijehe i pokajati se za njih. Međutim, šta ako se osramotimo pred ljudima? Ako ljudi saznaju za te grijehe, to je dovoljna kazna čovjeku na dunjaluku. Mada to ne mora negirati njegovu iskreno pokajanje. Znači, trebamo se pripremiti za taj susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Trebamo vidjeti šta je to što je najbitnije da pripremimo za susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Isto kada idemo, kao što sam navodio primjere na dunjaluku, kada idemo, recimo da prima nas neki svjetski državnik, velikan, i sad dolazimo pred njega i trebamo da mu se obratimo, da se lijepo sredimo i tako dalje, da taj susret zaista prođe onako kako treba. Isto tako pred Allaha subhanahu wa ta'ala prije svega trebamo doći sa teubom, pokajanjem, da se stalno kajemo za svoje grijehe i da stalno pokazujemo svoju poniznost, da priznajemo svoje greške. Jer čovjek koliko god, sve dok se kaje Allahu iskreno, Allah će mu primati pokajanje i neće ga razotkrivati i sramotiti. I trebamo raditi na tome da jačamo svoju spoznaju. Spoznaju tog susreta sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Jer koliko sve što više spoznajemo Allaha, njegovu moć, njegovu samilost, njegovu pravdu koju smo govorili, sve što više spoznajemo našu odgovornost koju smo preuzeli kao Allahovi robovi na dunjaluku i odgovornost za djela, naš odnos prema tom velikom susretu bit će ozbiljniji, za njega ćemo se bolje pripremati. To je sigurno. Međutim, kada nam iman oslabi i kada se prepustimo našem dunjaluku i onako živimo islam, ali onako više, da kažem, suhoparno, sve pretvorimo u šablone i tako dalje, takva spoznaja, takva vjera
može nas koštati na sudnjem danu. Kažu islamski učenjaci, čovjek dva puta stoji pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Ima dva stajanja, na dunjalku i na ahiretu. Stajanje pred Allahom na dunjalku, to je namaz. I zato je i to stajanje usko povezano sa stajanjem pred Allahom na onom svijetu. Pa kažu islamski učenjaci da onaj ko bude stajao pred Allahom subhanahu wa ta'ala na dunjalku sa strahopoštovanjem, to jest u namazu, ko bude izvršavao svoj namaz redovno i kako treba, da će mu to stajanje olakšati ovo drugo stajanje. Znači ovo prvo stajanje u namazu olakšat će mu ovo drugo stajanje. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala وَمِنَ اللَّيْلِ فَسْجُدْ لَهُ وَسَبِّحُ لَيْلًا طَوِيلًا إِنَّ هَا أُولَا يُحِبُّونَ الْعَاجِلَ وَيَذَرُونَ وَرَاءَهُمْ يَوْمًا ثَقِيلًا. Allah posjeća poslanika alaihi salatu wasalam. Kaže, dio noći Allahu seždu čini i hvali ga, to jeste slavi ga noću, dugo ga noću slavi. Kaže, ovi, to jeste ljudi, više vole ađile, to jeste ovaj svijet dunjaluk, a zapostavljaju ono što slijedi poslije taj veliki teški dan. O jedan rune vorahum jome fekila. Zapostavljaju taj teški dan, dan suđenja i stajanja pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Znači, veoma je bitno kako ćemo se pripremiti. Znači, namaz je vrlo bitan i kako ćemo pripremiti to stajanje pred Allahom subhanahu wa ta'ala. I nije slučaj namaz toliko, toliko značajan, toliko važan u islamu. Sama činjenica da je propisan 5 puta dnevno. O tome jasno govori da je propisan na mirađu na nebesima. Da je to prvo djelo za koje ćemo polagati račun na onome svijetu. Pa ako namaz bude u redu, kao što je navodio hadisu, poslanika alejhi salatu vesselam, ako namaz bude u redu, bit će u redu i ostala djela. Ako namaz ne bude u redu, neće biti u redu i ostala djela. Zašto? Ovo se misli i na čovjeka koji klanja namaz, koji je klanjao namaz. Ako ga njegov namaz nije mijenjao, ako njegov namaz nije bio kako treba u smislu da nije izvršavao namaz kako treba, nije ga izvršavao na vrijeme, nije u namazu bio skrušen, nije njegovo srce padalo na seždu, onda mu ni ostala djela neće biti u redu. Jer namaz ga nije odvraćao od grijeha i nije ga posticao na dobro. Znači, prvo djelo za koje ćemo polagati račun je namaz i zato je namaz posebno bitan kad je u pitanju ovo stajanje pred Allahom subhanahu wa ta'ala. E sad, kaže Imam Ibn Qayyim rahmetullah alejhi u jednom od svojih dijela, kada je u pitanju, kaže, namaz, ljude možemo podijeliti na 5 stupnjeva. 5 stupnjeva ili 5 deređa. Kaže, onaj koji u svome namazu sam sebi nepravdu čini u smislu da zapostavlja namaz, da ne abdesti kako treba, ne vodi računa o tome da klanja namaz u njegovo vrijeme, ne vodi računa o ruknovima namaza, vađima i tako dalje, nego jednostavno se neodgovorno ponaša prema namazu. To je onaj valimu li nefsihi, onaj koji u samu namazu sam sebi nepravdu čini, se tako prema njemu odnosi. Imamo drugi, onaj koji vodi računa o vanjštini namaza, vodi računa o namaskim vremenima, da na vrijeme klanja. Međutim, ne vodi računa o biti i suštini namaza. Ne bori se da odbije te vesvese i misli koje mu dolaze u namazu i tako mu namaz prođe u mislima o nečemu što nema veze sa namazom. Misli čovjek, klanja i na namazu, bilo da je to džuma ili neki drugi namaz, misli o nekim svojim dunjaličkim poslovima. I većina namaza mu prođe takvim mislima i ono od svog namaza nema ništa osim što se odužio pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Treći je onaj koji vodi računa o namazu, o ruknovima i bori se protiv tih vesvesa i tih misli koje mu dolaze. I on je time zauzet tom borbom. On u namazu samo vodi borbu sa samim sobom, svojim nefsom, da mu šeta nešto ne ukrade od namaza. Kaže, on svome namazu vodi džihad, vodi borbu protiv samog sebe. I namaz mu prođe u toj borbi. Kaže, četvrti je onaj koji ustane da obavlja namaz i obavlja onako, jeli, u potpunosti kako treba i srce mu je okrenuto Allahu subhanahu wa ta'ala i bori se da mu od namaza ništa ne propadne,
I njegovo srce je vezano, znači, za namaz. I peti, kaže, onaj, čak ima i peti, sad pitat ćemo se ima neko poslije ovakvog, jeli? Kaže, ima onaj koji, isto kao ovaj četvrti, jeli? Koji se posvetio namazu, obavlja kako treba, i srcem okrenuto namazu, i mislio namazu. I povrh toga, znači, osjeća slast u namazu i njegovo srce je potpuno predano i potpuno vezano za Allaha subhanahu wa ta'ala, kao da ga vidi. Kao da ga vidi, to je taj zadnji stupanj, vrhunac. Znači da čovjek klanja, izvrša sve kako treba i nema, odbija te vesvese, posveće namazu i njegovo srce uživa u namazu i njegove, znači, oči plaću u namazu. Kaže imam Ibn Kajim, ovaj prvi će biti kažnjen, onaj što je obavljao namaz, nikako valimu li nefsihi, niti je abdestio kako treba, niti je klanjao kako treba, niti je klanjao na vrijeme. Drugi će biti, odgovarat će za svoj namaz, polagat će račun za svoj namaz. Treći, namaz će mu, kaže, obrisati njegove grijehe. Namaz će mu obrisati njegove grijehe. Četvrti će biti nagrađen za namaz, to na četvrti koji sve ispunio srcem uvezano, a kaže peti će biti blizak Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači, onaj četvrti i on je dobar, posvećen namazu, prisutnom srcem namazu, ali nije dovoljno ponizno i pokorno. U stvari nije dovoljno skrušeno u namazu. I ovaj peti, on je postigao vrhunac kada je u pitanju namaz. I on će biti mukarrabun min rabbihi, to jeste blizak Allahu subhanahu wa ta'ala. E zato vidimo koliko je namaz bitan. Da to nije samo naša obaveza koju trebamo skinuti s leđa, da je on bitan i na dunjalku za nas, za našu vjeru, ali i tekako je bitan na ahiretu da se pripremimo za stajanje pred Allahom subhanahu wa ta'ala. E s obzirom sada kada smo vidjeli koliko je važno da se spremimo za taj susret i koliko je važan sam namaz, trebamo vidjeti šta nam još potrebno da se pripremimo kvalitetno za taj susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala, koji je neizbježan. Mi moramo o tome ozbiljno, kažem, razmišljati, pogotovo kako život prolazi, i oni koji su stariji, koji su, da kažemo, zreliji i više se zasitili dunjaluka i svega, njima je ta spoznaja bliža i trebaju ozbiljnije razmišljati o tome. Zato je bitno da prije svega da često čitamo Kur'an. Da često čitamo Kur'an, Allahovu knjigu, i to je bez sumnje posebno djelo. Pored toga da pored čitanja na arapskom da čitamo značenje kuranskih ajeta, da čitamo tefsire, to će nas svakako podsjećati na Allaha subhanahu wa ta'ala svakodnevno, jer Kur'an trebamo i čitati svakodnevno. Također trebamo, ono što je bitno, jeste da nastojimo slušati vazove, odnosno vjerska predavanja, i čitati knjige koje opisuju drugi svijet i sve te prizore, da nam to ne izmiče iz naših sjećanja i da stalno o tome razmišljamo, odnosno da često o tome razmišljamo. Po tri, trebamo se držati onih društva koje jača naš iman, našu vjeru. Dobrog društva, čestitih ljudi koji nas posjećaju na Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer imamo, mi se družimo nekada sa vjernicima koji nas ne posjećaju na Allaha. Ne posjećaju nas na Allaha subhanahu wa ta'ala. Mi kad smo zajedno u namazu, svi klanjamo. Da kad izađemo iz džamije, odmah opet pričamo o čemu? O ahiretu, o susretu sa Allahom. Ne, pričamo o dunjaluku. Pričamo uglavnom o dunjaluku. Rijetko imamo ljudi, odnosno prijatelja i braće koji će nas podsjetiti na ahiret. Da sjedimo negdje, pijemo kafu, naravno ne možemo uvijek pričati o ahiretu, o vjeri, ali kada negdje sjedimo, družimo se, ili sjedimo na sjelu uz kahu, ili jedemo, ili pijemo, uvijek se treba nekada naći, i kad se opuštamo, vremena da se spomene nešto vezano za vjeru. Bilo ajet, protumači neki kraći ajet, hadis, neku korisnu priču, tako dalje. Kaže Hasan al-Basri, naša braća, misli se braća muslimani po vjeri, kod nas su vrijedniji od naših porodica. Zašto? Kaže, naše porodice nas posjećaju na dunjaluk, a naša braća nas posjećaju na ahiret,
Tako je bilo u to vrijeme. Tako je bilo u to vrijeme, vrijeme Hasana el-Basrija. Trebamo se također čuvati fitne i metka žena i djece, u smislu, znamo da su to sve iskušenja za čovjeka. I metak, da i metak čovjeka odvede od Allaha, udalje od Allaha, porodica isto, da može biti iskušenje, djeca pogotovo, da mogu biti iskušenje, kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže, innema emualukum wa euladukum fitne, wallahu indahu ajrun azim, zaista su vaši meci i vaša djeca fitna, iskušenje za vas. Allah kaže, kod njega je najveća nagrada. Dalje, ne trebamo imati nadu dug život. Nažalost, većina ljudi ima nadu dug život. To pokazuje naš odnos prema vjeri, odnosno prema dunjaluku. Kad planiramo dunjaluk, planiramo ga kao da ćemo živjeti 100 godina. A kad planiramo ahiret, opet ga planiramo kao da ćemo živjeti 100 godina na dunjaluku, uvijek ga odgađamo. Uvijek odgađamo te planove za ahiret. Trebamo se čuvati da ne pretjerujemo onome što je halal. Bez obzira koliko nam Allah subhanahu wa ta'ala dadne i metka i mogućnosti, ne pretjerujemo ni u spavanju, ni u jelu, ni u druženju sa ljudima, nema veze, nek su vjernici, ne treba se previše ni družiti, u smislu da ljudi sjede svaki dan 3-4 sata i uvijek sjede, istroše se, više nemaju šta da pričaju. Ako sjede i uče vjeru, uče Kur'an u halkama, to nije pogubno, to nije negativno. Međutim, ono sjedenje, ono obično, gdje svaki dan sjedimo, svaki dan pijemo kahu i svaki dan pričamo nekakve priče u kojima se počesto nađe onoga što je haram, kao što je ogovaranje, prenošenje tuđih riječi, vrijeđanje, omalovažavanje drugih itd. I to ga trebamo čuvati. I na kraju, taj sljedeći zadnji savjet kada je u pitanju spremanje za susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala jeste da čovjek nikada ne zapostavi dovu. Dovu obraćanja Allahu subhanahu wa ta'ala. U smislu da upućuje dove, da ga Allah učvrsti i uvjeri, da mu podari jekin ubjeđenje, da ga sačuva fitni dunjalučki iskušenja, da ne padne na njima i da moli od Allaha njegovu milost je rahmet. Jer bez Allahove milosti, bez rahmeta njegovu, bez njegove podrške mi smo niko ništa. Na ovaj način bolje ćemo se spremiti za susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Još ću na kraju završiti sa jednim hadisom koji prenosi Aisha radijallahu ta'ala anha i spominje da će na sudnjem danu da će biti tri divana, odnosno tri različita spisa naših dijela. Prvi spis naših dijela je ono što uz šta Allah neće prihvatiti nikakvo drugo dobro djelo. Ako se to nađe, to djelo u našem spisu, a to je širk. Allah uz širk neće prihvatiti nikakvo dobro djelo, pa makar to činili cijeli život. Imamo uvijek, pitaju ljudi, kaže šta će biti sa onim ljudima koji su poznati u svijetu kao humani, ali nisu muslimani ili su ateisti i tako dalje. I dobro djelo čine, kaže milijarde dijele za humanitarne svrhe po svijetu. Kaže islamski učenjaci, njih će Allah nagraditi na ovom svijetu. Da će lijepo živjeti, dugo živjeti, imat će porodicu, djecu, bit će ugledni, imat će novca, sve će imati, bit će zdravi i tako dalje. I Allah će im dati na dunjaluku nagradu jer oni u ahiret nisu ni vjerovali. Kako će ih nagraditi na ahiret jer u to nisu vjerovali. I to će im biti nagrada na ovom svijetu. A na onom svijetu neće imati ništa. Jer uvjet da bi na onom svijetu imali korist od dobrih dijela sa ovog svijeta jeste da vjerujemo Allahu subhanahu wa ta'ala, ispravno da vjerujemo. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura", mi ćemo pristupiti njihovim djelima koja su činili i u prah i pepeo ćemo ih pretvoriti. Kao kad imate pune dvije šake pepela i bacite ga u zrak dok spadne na zemlju, raspije se, nema ništa. Drugi divan jesu djela koja spadaju naša prava prema drugim ljudima, odnosno tuđi hakovi. Tuđi hakovi. To Allah neće oprostiti dok nam drugi ne halali. To je vrlo, vrlo opasan, da kažem, divan ili spis naših dijela. Allah nam neće oprostiti dok nam ne oproste ljudi prema kojima smo zgriješili.
Zato je bolje tražiti halala na dunjalku, kao što kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ko je neko učinio zulm svome bratu, neka traži od njega jel halala na dunjalku prije dana kada neće važni dinar ni dirhem. Ljudi neće opraštati na onom svijetu. I zadnji divan jesu naši grijesi koje smo učinili prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Naši grijesi između nas je Allah. Bilo da smo činili, nismo izvršavali nešto što nam je Allah naredio, ili smo činili neke harame koji se ne tiču drugih ljudi i nisu širk ono što nam je Allah zabranio. I to će Allah najlakše oprostiti. To je potrebna iskrena teuba na dunjalku ili na onom svijetu. Allah nam može oprostiti, znači, svoje milosti i grije. I kada je u pitanju, znači, spremanje za susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala, trebamo voditi brigu i ovim stvarima, ove tri stvari, da se sačuvamo širka i velikog i malog, da se čuvamo tuđeg haka, da to rešimo na dunjalku, da pazimo, da prema ljudima ne grešimo, da im činimo zulum, da im ne uzmamo njihova prava i tako dalje. A ovo treće je svakako, i o tome trebamo voditi brigu, ne znači da je to bezazleno, ali to će Allah prije oprostiti čovjeku. Ovim ćemo završiti. Ja molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ove riječi budu od koristi svima nama. Mi smo samo dotakli ove teme. Ova tema je toliko opširna da bi se moglo 10 predavanja održati. Ja sam htio samo da nas podsjetim. Fedekir fe ine dikra tenfel mu'minina, ti opomnjer opomena koristi vjernicima. Da nas podsjetim na taj veliki susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala, jer padamo počesto u gaflet i ne razmišljamo često o tome i ne spremamo se dovoljno. Ne spremamo se dovoljno. Evo, postavit ću pitanje svima nama. Kada bi sad nam neko kazao, sad trebaš pred Allaha ići, sad ovog momenta, da li smo mi sigurni i da li smo dovoljno spremni? Jer mislimo o sebi da smo se dovoljno spremili i da ćemo biti od onih kojima će Allah sakriti grijehe i kazati, na dunjaluk sam ti sakrio te grijehe, sad ti opraštam, uzmi svoju knjigu u desnu ruku. Mi niko od nas nije u to siguran, s obzirom da je tako kako jeste, onda trebamo biti, znači, zabrinuti za svoje djela i truditi se maksimalno sijati što je moguće više. Jer sam navodio na primjer sijanja i kalemljenja. Kalemi, siji, sadi koliko god možeš, jer ne znamo šta će se primiti, a šta neće. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učesti na pravom putu, da nas sačuva iskušenja, širka, velikih grijeha i malih grijeha i da nas obaspe svojom neizmjernom milošću. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa sa'ir al-muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Da sa vašom nagradi što ste strpljivo slušali, pošto ne dolazim često pa moram po dva predavanja odjednom držati. Tako da za narednu godinu da ne dolaziš. Da sa vašom nagradi svakom slučaju.